Da možete reći strane ministarstva zapravo što se to dogodilo u Vinkovcima i čija je priča točna i jeste li uopće istražili cijeli slučaj oko udomljavanja ova tri dečka? Jesmo, sve smo istražili, ne samo putem inspekcije, nego smo još slali dodatne stručnjake iz ministarstva koji su obavili razgovor i sa udomiteljima s jedne strane i sa centrom. Ja mogu samo reći da ono što smo vidjeli to je da nema nigdje nikakvog traga o tome da se doista tražilo obitelj koja će usvojiti troje djece od jedanputa. U ovom trenutku zakon ne predviđa nikakve sankcije za takvo ponašanje, mi ga možemo ljudski osuditi. Mi smo stavili u novi obiteljski zakon da treba voditi računa o tome da se braća i sestre posvajaju zajedno. Međutim, isto tako moram reći da mi imamo djecu gdje imamo 7, 8 braća i sestara i kojih, dakle, ne možemo naći posvajatelja za njih baš zbog toga što je riječ o višebrojnim obiteljima. Međutim, mislim da se može naći neko rješenje, a to je da se sami posvajatelji u samom postupku posvojenja dogovore o tome da ta djeca imaju komunikaciju ako već ne možemo, na primjer, za 8 djece naći jednu obitelj, ali možda možemo 2 ili 3. A mi ste li kaznili socijalne radnike koji donose takve odluke na tog djeca? Mi smo promijenili tim za udomiteljstvo i promijenili smo tim za posvojenje, dakle stavili smo druge djelatnike Centra za socijalnu skrb u Vinkovcima na te poslove. Ali evo, budući da nema zakonske odredbe u ovom trenutku, dok ne donesemo novi obiteljski zakon, ja nemam niti nikakvu mogućnost da bilo koga zbog toga sankcioniram, osim toga da evo, doista svi možemo reći da to nije bilo ljudsko postupanje, jer to troje djece su sasvim sigurno mogli otići u neku obitelj gdje bi bili zajedno. Recite, je li bilo kakvih elemenata, jeste utvrdili možda zlostavljanje od strane udomitelja, na što se poziva Centar za socijalnu skrb? Pa mi imamo sad još nekih pritužbi, mi ćemo na tim pritužbama raditi pa ćemo vidjeti, dakle pojavljuju se i neke nove činjenice budući da smo i mi vrlo intenzivno cijelo ovo vrijeme radili na tome, pa ćemo vidjeti, otići će još možda inspekcija na teren, provjeriti neke detalje, pa možda se i neki drugi pokušaju. Ja vas moram pitati, ne morate odgovoriti, koja će biti politička sudbina gospodina Sabrića? Ne znam, doista ne bih u tome ovom trenutku. Tomislav Karamarko traži prije vremena izbora, imate li kakav odgovor? Hvala.